mama ono je sanjala da mi da završimo školu i da možemo da se samostalimo i da ne daj Bože da umremo tako mladi. Priču koja se prije 30 godina dogodila sestrama Čuljak ponovno je oživjela i to kroz film producentska kuća Kadar iz Širokog Brijega. O snimanju i prikazivanju filma te o sestrama Čuljak govorit ćemo s redateljem gospodinom Zdenkom Juriljem. Dobar vam dan i dobrodošli u program naše TV. Dobar dan, pozdrav vama, pozdrav vašim gledateljima i moram spomenuti u uvodu da ste vi jedna od TV kuća s prostora Hercegovine i Bosne i Hercegovine koja kontinuirano pokazuje zanimanje već godinama za naš uradak. Evo, priča o sestrama Čuljak poznata je na području cijele bivše Jugoslavije, no ipak se podsjetimo tko su bile sestre Čuljak. Pa evo, prije svega moram uvodu spomenuti da film Sestre, dokumentarni film trajanju 42 minute, je ove godine upao u selekciju za Sarajevo Film Festival, što je drugi put u zadnje dvije godine. Lani smo imali specijalno priznanje za jedan drugi filmski uradak koji se zvao Dom. A priča o sestrama Čuljak, stariji vaši gledatelji sigurno će se sjetiti, mlađe naravno moram evocirati u par nekakvih detalja. Radi se o Šimi i Draženki Čuljak iz mjesta Bogodol, evo, od ove lokacije možda nekih par kilometara, desetak ili 15, nebitno, koje su tog zimskog jutra 6. siječnja 1985. krenule za obilaznim putem jer je padao veliki snijeg i bila je niska temperatura. Krenule su prema svojoj majici u Mostar u želji da joj pomognu oko farbanja učionica školskih gdje ona radila kao podvodnica. I naravno ta njihova mladalačka želja i ta ljubav prema majici završila je nakon par kilometara u jednom ponoru u kojem su one ostale sedam noći i osam dana na temperaturi koja je u to vrijeme oscilirala po izjavama tadašnjih vinovnika koji su pratili te temperaturne oscilacije od -25 do 30 stupnjeva Celzijska, ovisi je li dan ili noć. I bez hrane, bez vode, izgubljene u tom nekakvom ambisu, u tom nekom klaustrofobičnom komadu bijele zemlje, one su uspjele preživjeti zahvaljujući pronalasku lovaca koji su ih na svu sreću eto našli, možda je to bio i zadnji atom snage koje su one dale u tom svom proživljavanju, koji su ih našli osmi dan i to u predvečernjim satima kako su nam predvodile one u filmu. To se ne može zamisliti koliko su duge zimske noći, a hladno, nismo dobro obučene, mislim, to ne može nikad ni da zamisli. Gladina je predstavlja problem i žeđi da nešto toplo popijemo. Ja sam rekla dragoj, kažemo zadnju molitvu, jer nema više nade. Mislim, nekako ja sam razmišljala o tome da smo tek počeli da živimo, recimo. 16 godina, to je ništa, jel? No, za njihov nestanak tada nisu znali ni njihovi roditelji. Mama im je bila u Mostaru, tata u Širokom Brijegu. Kasnije su, nakon što su pronađene, stigle, odnosno liječile se u bolnici u Beogradu. Da, možda sad ovoj mlađoj generaciji u vrijeme ovih svih mogućih internet pomagala i gadžeta izgleda pomalo apsurdna situacija da jednostavno te dvije maloljetce, jedna imala 17, druga 16 godina, za te dvije maloljetce niko nije znao. Ali to je 85. u vrijeme još kad su mnoga naselja imali crno-bijele televizore, a ne samo bez tih nekih telefonskih priključaka. Mjesto Bogodol je, ono, rekao sam, 15 km udaljeno od Širokog Brijega, čak i više od Mostara. Jednostavno nije imalo ta nekakva komunikacijska sredstva i naravno njihov otac je ponadao se da su one sretno stigle do svog odredišta, do majke u Mostaru, a majka je ponadala se da sestre nisu toliko, a pod navodnicima reći, lude da po toj
pravo elementarnoj nepogodi krenu prema njoj i da su one zadržane kod majke i u tom nekakvom vakumu neznanja one su proživljavale svoju tragičnu sudbinu evo, koju smo mi nakon 35 i više godina ono, ekranizirali. Pročitala sam i kako im je u to vrijeme dok su se evo, nalazile, borile za život, snagu davala molitva. Pa da, one su, vidjet ćete iz jedne scene u filmu koja je jako emotivna, one su čak u jednom trenutku tu subotu kad ih niko nije došao, jer su onda cijelo vrijeme u svojoj podsvijesti imale ideju da će izići majka njihova iz Mostara u Bogodol, pa da će ona, otac i cijela ta obitelj i susjedstvo saznati da one uopće nisu stigle do svog konačnog odredišta i da će krenuti ta potraga. Kako se ništa nije dogodilo tu subotu i to je jedno emotivno i strašno emotivno srceparajuće izjavi, Draženka, mlađa sestra Čuljaka, govori nama je čak u jednom trenutku dosadilo i moliti i pjevati. Ali eto, molitva ih je najvjerojatnije održala i taj mladalački duh, mladalački polet, želja za tim preživljavanjem, jer one su i u tom filmu evocirale ta neka svoja psihološka raspoloženja. U jednom trenutku ono jednoglasno obje govore kako je bilo žao da umru tako mlade, a da nisu u stvari proživjeli uopće ništa u životu, čak nisu osjetili neku prvu ljubav. Kasnije je bila teška odluka na njihovoj majici, amputirane su i mnoge. Da, moram reći za vaše gledateljstvo da film se ne bavi tom tematikom jer bi otišao u nekakvu drugačiju formu. Možda malo prijemčiju TV dokumentarizmu, ali mi smo još u ovom slučaju više išli na taj neki poetski, festivalski dokumentarizam, na tu osjećajnost, na to psihološko stanje osobe koja se nađe tako mlada u jednom bezizlaznom okruženju. One su, nažalost, od tih niskih temperatura, snijega i leda doživjele amputaciju obiju potkoljenica, ali ih to uopće nije sputalo u nekakvom kasnijem njihovom razvojnom ciklusu. Ta njihova želja da, iako invalidi, nastave svoj pravi život, je rezultirala tim da su obje završile visoke stručne spreme, da obje rade na vrlo plaćenim mjestima u Kanadi, točnije u Torontu, i da su oboje pune duha nego što većina današnjih mladih koji kuckaju na Facebook ili Twitter se nalaze. One su toliko optimistične, toliko su pune nekakvog duha i čak je Draženka i Šima su na ovako privatno rekli da su donijeli odluku da neće uopće više u životu kukati kad su saznale nakon par dana da nemaju obje noge. Evo, vi ste u kontaktu s njima. Što vas inspiriralo? Kako se uopće rodila ideja za snimanjem filma? Pa, to je bila opće poznata priča. Ja sam u to vrijeme imao 13 godina, a to se malo ne dogodilo preko puta moga rodnog mjesta, odnosno sela. I dobro se sjećam da smo tjedan i pol dana poslije sa susjedstvom, sa mojom pokojnom tetkom obilazili to mjesto gdje su sestre upale, jer zbog te medijske eksploatacije tog cijelog slučaja na prostoru bivše Jugoslavije, to je postalo u jednom trenutku kao nekakva vrsta hodočasničkog mjesta. I ja sam bio sudionik da sam, eto možda nakon tjedan i pol dana od kad su ih oni otkrili u tom kanjonu, otišao u tolje i bio sam zapanjen i fasciniran da jedno dijete, odnosno maloljetne djevojčice, da mogu proživjeti tolike dane na toliko niskoj temperaturi i u tolikom strahu na tom mjestu i da su nastavili živjeti. I ta misao, naravno, da me kroz život vodila dok se nije iskristalizirala ova, ajmo je pod navodnicima staviti, neka umjetnička forma, filmska. Cijelo vrijeme sam maštao o tom filmu i predložio sam ekipi Prosta i Širokobriješke produkcije Kadar da krenemo u realizaciju tog projekta. Naravno, to su pregovori trajali nekoliko godina. Predložio sam to prvo Draženki, poslije u mailu Šimi. One se složile sa tim uratkom. Rekao sam im da nećemo raditi nekakav klasični rekonstrukcijski dokumentarni film, već da ćemo ići na taj nekakav
art, na taj poetizam, na tu nekakvu metaforu i one su se složile. Čak smo planirali da obavimo to snimanje intervjua u Torontu, ali u međuvremenu sticajem okolnosti one su došle u posjetu svojoj majici u Mostar i obavili smo tu intervju. Naravno, realizacija kasnije, to traženje tih autentičnih ambijenta toga u kojem su one upale, bila je jako teška. Na to smo čekali nekih 3,5 godine da bi odlučili se konačno ove godine da taj filmski uradak završimo, ali smo morali naći te zamjenske lokacije na nekim drugim zemljopisnim područjima poput Hrvatske, točnije Gorskom Kotaru, gdje smo snimili skoro 80% tog cijelog filma. Postoje li možda neki igrani dijelovi u ovom dokumentarcu? Kako su sestre prikazane u filmu? Pa uzeli smo dvije glumice na tuščik, naravno. Nismo htjeli uopće da idemo, kako što sam malo prije rekao, na tu nekakvu vjernu rekonstrukciju, nego smo htjeli na taj nekakav vid suspense filmske, da prikažemo otprilike kakva su ambijentu se one našle i kako je ta nekakva psihološka stanja njihova kad se vi nađete u tako jednom okruženju. To smo pokazali kroz jedne široke kadrove, odnosno kroz široke kadrove koji su poput snimajući usne, snimajući ledenice, snimajući snijeg kako jedu, da pokažemo na neki način gledateljstvu otprilike kako je to stanje bilo. Sad kad bi ulazili u nekakvu igranu formu, onda ne bismo dobili taj nekakvu simbiozu između dokumentarizma i tog nekakvog poluigranog filmskog izražavanja, nego bi išli na tu igranu formu, što naravno nije isključeno možda u nekom dugoročnom razdoblju. A gdje se sve snimalo, na kojim lokacijama i koliko osoba je bilo uključeno? Evo, pročitala sam kako ste čak 2 godine čekali da snijeg padne kako bi film završili. 3 godine smo čekali da snijeg padne. Čekivali smo, naravno sa evo ružno reći, pratili smo vremenske prognoze i očekivali smo taj snijeg iz 2012. godine koji je pogodio, svi se gledatelji sjećaju, ovdje Hercegovinu, ali naravno to se nije realiziralo jer Bog je tako htio. Ali smo obilazili prostor cijele Hercegovine, više lokalitete gdje bi možda moguće snježne padalne bila, ali to nije ih ni tada bilo u tom razdoblju kad smo mi razmišljali o realizaciji filma. Obilazili smo čak i Bosnu, lokalitete po istočnoj Hercegovini, lokalitete po Dalmatinskoj Zagori i na kraju smo maltene preko noći ili možemo reći ono u roku tjedan dana kad smo se malo raspitivali sa ovim planinarima i djelatnicima gorskih službi, našli jednu približnu lokaciju istu koja se nalazi u Gorskom Kotaru, točnije Zeleni Vir ispod Delnica, općina Skrad i nacionalni park Risnjak. I tu smo proveli nekoliko dana na tom snimanju u vrlo teškim uvjetima gdje je visina snijega iznosila 1,32 m, baš u to vrijeme kad su mi slučajno snimali taj film, naravno kasnije njegova visina prešla i 1,60 m. Sve to zahtjeva i određena financijska sredstva? Pa da, financijska sredstva smo dobili redovitim putem od Fondacije za kinematografiju, znači postoji fondacija koja financira filmske scenarije, njihovu adaptaciju. Prošli smo na toj komisiji, aplicirali smo sad za Hrvatski audiovizualni centar. Očekujemo rezultate pozitivne da će biti tamo, pogotovo nakon ovog prvog uspjeha da je film uopće uvršten u konkurenciju na Sarajevo Film Festivalu. A svi, odnosno ljudi iz filmskog svijeta znaju šta je u toj filmskoj faktografiji Sarajevo Film Festival i što on znači na jednoj regionalnoj mapi filmskoj. I već imamo pozive od drugih festivala, evo moram priznati da su me danas kontaktirali ljudi iz Zagreb Doksa, ljudi iz Češke sa Ihle festivala, ljudi iz Francuske. Čak smo dobili jednu ponudu, samo moram provjeriti mail, mislim i Švicarske. Ali znači taj festivalski život filma će sigurno biti nastavljen nakon Sarajeva i očekujemo naravno tu financijsku potporu od Hrvatskog audiovizualnog centra. S obzirom da i ovo neko priznanje da smo ipak na pravom tragu i da smo napravili uradak koji vrijedi pozornosti da se vidi.
Evo, bliži se Sarajevo Film Festival, sve je spremno, je li tako? Pa da, ljudi kontaktiraju, stvarno su veliki profesionalci. Meni idu na živce ove sve političke konotacije koje se vežu uz umjetnost, tako da Sarajevo Film Festival, po mom nekom skromnom sudu, već sam treći put sudionik tog festivala, ne uopće nikakvih onih političkih, ajmo nazvati, konotacija ili paradigmi. Jednostavno se radi o jednom vrhunsko organiziranom festivalu koji je postao regionalni, za kojeg znaju i u Berlinu i u Kanu, za kojeg znaju i u Veneciji, i takav festival ne mogu napraviti ni puno bolje, ajmo tako ih nazvati, filmske sile. Jednostavno je taj Sarajevo Film Festival u tih 24 godine se isprofilirao da je postao ono renomirani filmski doživljaj na kojem svi i autori i producenti i kostimografi i glumci se žele pojaviti, jednostavno biti sudionici toga. A možemo li očekivati dolazak Sestara Čuljak na premijeru filma? Evo, recite nam još, kakva je bila njihova reakcija kada su čuli za vašu ideju o snimanju filma? Pa njihova reakcija je bila u početku možda doza skepse. Prvo su trebale saznati tko su mi, pa smo mi pokazali nekoliko naših uradaka, pa su naravno pristale, bile su zadovoljne sa onim što su vidjele i rekle su da pristaju na snimanje tog dokumentarnog filma o njima. Nismo ih uopće pokazivali osim par nekakvih fremova sad koji su izišli na traileru, nikakve detalje oko filma, samo smo rekli da će biti artistički raspoložena, što je ova sestra Šima rekla it's ok. Njihov dolazak se očekuje, one specijalno dolaze za tu prigodu na promociju svog filma na Sarajevo Film Festivalu i kasnije će biti promoviran film na otvorenju Mediteran Film Festivala ovdje u Širokom Brijegu. Tako da jednim udarcem će imati dvije muhe i mislim da će biti njihove reakcije sjajne, ja se nadam. A možemo li očekivati nakon dokumentarnog filma snimanje igranog filma? Igrani film je već druga forma, to zahtjeva puno više naravno financijskih sredstava, puno više nekakvih logističkih resursa, ali nije isključena ta opcija, mi ne bježimo od toga, mislim da smo u stanju i takvu stvar napraviti u neko skorije vrijeme. Evo, po svemu se da zaključiti, veliki projekat je i za vas. Što možemo očekivati u budućnosti od vaše producentske kuće? A joj, ne smijem ništa obećavati jer prošle godine sam obećao dovršetak jednog filma. Mi paralelno ganjamo 2, 3 do 4 stvari i ako sad fokusiram se samo na jednu i kažem ta će biti dogodine završena, to ne smijem reći, ali iduće godine sigurno iz produkcije Kadar se očekuje jedan novi uradak koji će biti simpatičan, koji će biti veseo, koji će biti humorističan i u jednu ruku nostalgičan. Radi se o jednoj skupini ljudi, neću se otkrivati, skupini ljudi koja na ovim prostorima još uvijek živi, ali su oni, ono, ajmo ih tako nazvati, posljednji Mohikanci svog doba. Radi se o ljudima koji izumiru, koji se niko ne sjeća, koji su ostavljeni na nekim marginama društva, a su tako veseli, tako optimistični, tako jednim svojim arhaičnim i glazbenim i životnim i svakim drugim stilovima pune ovo društvo da bude bogatije, da bude veselije, da bude jednostavno optimističnije. Znači, još puno zanimljivog sadržaja. Hvala vam na razgovoru. Mi vam želimo sreću na premijeri filma, ali i u daljem radu. Hvala vama i pozdrav vašim gledateljima. Još jednom hvala našoj TV što pokazuje zanimanje za naš uradak i nadamo se da ćemo doći iz Sarajevo Film Festivala sa još možda boljim vijestima, ali o tom potom. Toliko iz prirodnog okruženja Širokog Brijega.